Sada ćemo ponovno čuti pjesnike. Ja bih zamolio najprije Marka Butkovića da dođe ovdje i da se predstavi sa dvije pjesme. Marko, izvoli. Svaki trenutak života nek je drag i mio. Neopisiva je divota, ma kako sitan bio. Samo sebi nalik je on, iščezne dok dlanom od dlana. Ponavljanju nije sklon, lah kao ždrijebac strana. Taj divni dar od Boga sa zahvalnošću primi. Ne poželi drugoga, svom puninom da živi. Sunce mi mozak šreže, krvom suhim vučem zrak. Hodati sve je teže, samo duh još drži jak. Stopala sva u krvi, vrelinom spržena put. Svuda smije i crvi, bijeli je majčin skup. Cilju dalekom stremim, neću brzinom stići. Vječni život želim da u čas umirući. Na ovom putu dugom, vjera, ljubav i nada, neka mi budu drugom kao što jesu sada.